резултата според цената ще бити да учиним пред свега затворени базен достъп, което се тича цена, а мога да кажем, що се тича сами школа, да че пливане опира наставе физичко възпитание, бити по-пълно безпотно. Свако дете да опирато, че затворени базен бити по-пълно достъпен и надам се да ćemo веќе за 7-8 години овај страшен процент 80-80% деца да плачат сланят и аз се надам на неки 10% или вече казвам много. Pa mi jesmo spremni, mi smo sad u fazi kada naši ljudi koji već rade u sportu centru njima nalaze ovdje na obuci i oko svih ovih sistema koji su srce cijela ovog bazena, tako da ćemo tehnički biti spremni i raspisat ćemo uskoro sve javne nabavke, pošto znate da je država zabranila novo zapošljavanje, to je interesu sve u muzicice, znači neće biti zapošljavanja. Ceo posao svoj zapošljavanje će biti preko portala javnih nabavki, uglavnom će raditi agencije, kako već to zakon popisuje. Znači, mi imamo plan, mi imamo budžet, već za 15 dana kupujemo našu hemiju, flori, sve ove kemikalije koje su potrebne za sam bazen, tako da smo mi spremni. Što se tiče spasioca i ostalih svih službi, znate da postoje već to na gradskom kupolištu, mi imamo veliko iskustvo, već 10 do 15 godina radimo tamo na kupolištu, tako da su to četkog organizacijom dela nećemo.